U Slunju je mali broj oboljelih od koronavirusa. Dvoje zaraženih izašlo je iz izolacije, informacija je s kraja prošlog tjedna. Nadzor nad provođenjem mjera zaštite od epidemije u okviru svojih ovlaštenja trebao bi provoditi Gradski stožer civilne zaštite. Baš zbog toga zapovjednik Gradskog stožera ujedno i gradonačelnik Jure Katić ima velike zamjerke na način i sadržaj informiranja o oboljelima u tom gradu od strane Stožera civilne zaštite Karlovačke županije. Iskren da budem, tu sam malo i ljut na Stožer civilne zaštite Županije Karlovačke, a navodno oni dobivaju podatke i od ozgo, da se ne smije znati tko je zaražen. Mi ne znamo tko je zaražen, ja sam to neki zapovjednik civilne zaštite grada Slunja, ne znam tko je zaražen. Ne znam čemu štititi zaraženu osobu. Zaražena osoba mora biti, mora se znati da je zaražena, mi trebamo znati kako se ponašati prema toj zaraženoj osobi i treba znati se i ta osoba ponašati. Ali mi trenutno ne znamo to. A kad tako se ponašaju, onda me to previše ni ne interesira. Evo, iskren da budem, nisam bio na tim sastancima. Kad se ponašaju tako, kad ne smiju ništa znati, onda mene ne interesira. Prema tvrdnjama zapovjednika stožera i gradonačelnika, ne postoji koordinacija između Slunjskog i Stožera civilne zaštite Karlovačke županije. Što se mene tiče, ne. Oni mene niti obavještavaju, niti ja njih zovem, niti pitam, jer sam ih zvali, smo ih dogovarali, razgovarali, uporno govore kako mi ne smijemo znati da je to zaštita podataka. Kako je zamjenica župana, kako su nju onda otkrili? Pa nije smjela znati da je zaražena. Pa mislim, nije mi jasno. Zaražena osoba, treba se znati da je zaražena, da možemo pomalo... Ni ona ako je zaražena i kriminalac, ona je zaražena, razlaže se, to se u roku 2-3 tjedna riješi, dakle dalje normalno živi kao i prije. Ali mi moramo biti zaštićeni nekim podacima. Ne znam kome to baš tako treba. Kako kaže gradonačelnik Katić, u Slunju takva zaštita osobnih i epidemioloških podataka o oboljelima od strane županijskog u odnosu na gradski stožer civilne zaštite dovodi do nedopustivih situacija koje mogu imati za posljedicu širenje epidemije. A evo i zašto. Ja ih uporno pitam, moramo znati tko je zaražen. Mi smo imali nekoliko ljudi zaraženih. Ljudi su zaraženi, a obitelj šeta po gradu. Dakle, kada mi znademo ko je zaražen, ta obitelj više ne može šetati po gradu, mi bi izolirali. Ovako mi ne znamo. Nama niko ništa ne govori, oni se šeću normalno, tek ih izoliraju nakon skoro tjedan dana. Nije mi jasno. Trenutno je u Slunjskoj osnovnoj i srednjoj školi i dječjem vrtiću epidemiološko stanje zadovoljavajuće, nema zaraženih. Vrtić je sada trenutno u redu. Bilo je nekoliko djece koji su bili morali biti u izolaciji jer je netko od obitelji bio zaražen, ali to je sada riješeno. Isto tako u osnovnoj i srednjoj školi nekoliko puta je u nekoliko navrata bilo par djece bilo izolirano. Jedno vrijeme i čak čitav razred, ali kažem, sada je to teče u redu. Na području grada Slunja uspješno je provedeno cijepljenje rizičnih skupina stanovništva protiv gripe.